jednu vrlo neobičnu situaciju. Imamo 27 savjetnika gradonačelnika i ja bih rekla da ako je u ičemu problem, onda nije problem u visini njihovih plaća, nego u masi plaća koja je uvjetovana time što savjetnika gradonačelnika ima 27, što je vrlo veliki broj i ja se doista pitam je li to nužno potrebno. Masa plaća tih savjetnika gradonačelnika iznosi po nekoj procjeni grubo 6,5 do 7 milijuna kuna. 7 milijuna kuna je masa plaća koja odgovara masi plaća svih zaposlenih u 51 hrvatskom gradu od 128 koliko smo čuli da ih ima, odnosno u 420 od 426 hrvatskih općina. To je ta masa plaća. Ja se pitam, je li ta masa plaća potrebna za savjetnike gradonačelnika i je li potrebno 27 savjetnika gradonačelnika? No čak bi se i s time složila kada bi na dnevni red ove skupštine dolazile puno bolje pripremljene točke. Pa ne bismo imali točku kako smo danas imali, onu odluku u komunalnom redu, koja je bila potpuno nepripremljena. Ja smatram, ako već ima 27 savjetnika gradonačelnika, da moramo na dnevni red dobivati bitno bolje pripremljene točke, bitno kvalitetnije analize, da nama podloge za odlučivanje budu solidnije, kvalitetnije i onda bi bilo i primjereno takve ljude primjereno platiti. No, u svakom slučaju, ova točka je nekonzistentna, nije dosljedna onom proračunu koji je donesen ovdje. Nema razloga za smanjivanje plaća na ovaj način. Ova odluka je samo uvod u niz isto tako čudnih odluka koje će se sigurno morati donositi zbog manjka prihoda u gradskom proračunu i ovakvu točku ne možemo podržati.